Ще
čuti moju pjesmu. Samo kad zatvorim oči, sjednem i smirim se. A ako su mi oči otvorene i ako sam zaposlena i u pokretu, ipak mogu čuti moju pjesmu samo ako si dam vremena i pažljivo poslušam. Čini me sretnijom, sretnijom nego ikad, sretnijom nego bilo tko, bilo gdje, bilo što u čitavom ovom svijetu. Sretna kao kad mislim da ću otići u raj kad umrem. Moja pjesma srca zvuči otprilike ovako. Volim te, volim te. Kako samo sretan možeš postati, kako samo sretni možeš čitav ovaj svijet učiniti. Ponekad čujem i druge melodije i riječi, ali uvijek mi pjevaju taj isti poseban osjećaj. Ovo je moja posebna pjesma, ali znate što? Svi ljudi imaju posebnu pjesmu u svojim srcima. Svatko u ovom čitavom širokom svijetu ima posebnu pjesmu srca. Ako vjerujete u glazbena i čarobna srca i vjerujete li da i vi možete biti sretni, tada i vi možete čuti pjesmu svoga srca.